Koliko si nas silno ljubio, Isuse moj, sebe si sama predao. Isuse moj, na križu si završio, u ranama krvlju obliven, ostavljen od svih zaboravljen. Isuse moj, sebe nisi čuvao. Isuse moj, grijehe si naše ponio. Isuse moj, svu bjedu našu uzeo, do dna se ponizio, jer si nas silno ljubio. Žalosta ne budem kada nikog nema da ljubav njemu uzvrati. Kada nikog nema da sa mnom zaplače, što ljubav nije ljubljena. Koliko si nas silno ljubio, Isuse moj, sebe si sama predao. Isuse moj, na križu si završio, u ranama krvlju obliven, ostavljen od svih zaboravljen. Da žalosta ne budem kada nikog nema da ljubav njemu uzvrati. Kada nikog nema da sa mnom zaplače, što ljubav nije ljubljena. Hvala vam Isus i Marija, lijepo pozdravljam fra Zvezdana Linić i mu predajem riječ. I ja vas pozdravljam sve gledalce u Sloveniji i sve koji gledaju ovaj vaš kanal. Molim vas lijepo da se našim gledalcima emisije Put po ti putevi po Hrvatskoj ukratko predstavite gdje smo i gdje sam danas gost na želju naših gledalca emisije Put po ti. Ova kuća u kojoj se nalazimo zove se Tabor, kuća susreta. Ta kuća je određena za duhovne susrete, duhovne vježbe, duhovne obnove, za sve one koji to žele i koji se prijavljuju. Kuća je dosta velika, znade biti ovdje i do 400-500 sudionika na ovakvim tečajevima koji traju od četvrtka do nedjelje. Ja sam voditelj te kuće i to mi je prvi glavni posao, da ispunjavam sadržajima programe za koje ljudi dolaze ovamo, a vrlo često idem i po svijetu i po drugim župama i u domovini, ali i u inozemstvu gdje me zovu da slične sadržaje dajem župama i centrima. Ko je bio Sveti Franjo i gdje se nalazi ovi Franjevci u Hrvatskoj, zato što smo blizu i crkva gdje okriljem kojem vi i postojite? Ja sam Franjevac i ova kuća u kojoj jesam pripada Franjevačkom samostanu u Samoboru, a taj samostan pripada Hrvatskoj Franjevačkoj provinciji. Franjevci su u Hrvatskoj već od davnine, gotovo bi se moglo reći od male iza smrti Svetoga Franje, osnivača Franjevačkog reda. Mi smo, Franjevci su već došli u Hrvatsku i nekako se ukorijenili,
tako da ih ima među Hrvatima u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, ima čak 5 provincija franjevačkih i još jedna kapucinska, jedna konventualska, jedna franjevaca trećejogaca, dakle obilje franjevaca i franjevačke duhovnosti. Sveti Franjo je osnivač, upravo prošle godine smo slavili na svečan način 800 godina kako je osnovan franjevački red, kako je Sveti Franjo dobio usmenu potvrdu tog načina života od pape Inocenta III. Molim da nam kažete malo više o kući susreta Tabor za naše gledalce u Sloveniji i Hrvatskoj. Ova kuća susreta Tabor je prikladna za okupljanje vjernika u grupama većim ili manjim. Sama kuća ima čak kapaciteti preko 100 ležajeva, tako da ljudi mogu doći i boraviti ovdje. Ali jer je blizu Zagreba i jer je u gradu Samoboru, mnogi ljudi koji ne moraju tu boraviti dolaze na programe koje ovdje ja predstavljam. Kuća želi pomoći vjernicima. Šta? Pa da prodube svoju vjeru, da se obnove. Mnogi vjernici su ranjeni ili su bolesni ili su zabrinuti ili su nečim zarobljeni, pa vrlo često su to programi u kojima su molitve za ozdravljenje, molitve za oslobođenje, ono što itekako treba čovjeku svih vremena, posebno onda i danas. Pa su to već uglavnom sadržaji koji se nude u ovoj kući susreta Tabor, a očito da to ljudima odgovara, jer bez neke posebne propagande kuća je uvijek puna kad su takvi programi. Molim, predstavite nam šta znači riječ meditacija? Meditacija, pa to je očito latinska riječ razmišljati ili uranjati, a ona je itekako potrebna svakom čovjeku, to znači malo ući u sebe, malo se nekako udubiti u svoju nutrinu, ili ono što su već stari Grci i Rimljani govorili, upoznaj samoga sebe, uđi malo u sebe, idi u dubinu, ili kako je Isus rekao za izgubljenog sina, kada je konačno došao do zida, onda je došao k sebi. Pa evo, ja mislim da se meditacijom zapravo čovjek nekako vraća u sebe uz pomoć, evo za nas kršćane, uz pomoć Evanđelja, Svetoga pisma, molitava biblijskih koji nam itekako puno pomažu da u tom pogledu možemo sigurni u okviru nekako Božje riječi ući jasnije i iskrenije u sebe. Onda meditacija daje čovjeku prostora zapravo da se pozabavi svojim pravim problemima i da u svijetu Božje riječi nađe i rješenja za svoj svakodnevni vjerski život. Koja je razlika med zloduhom i svetim duhom? Ogromno, to se ne da ni uspoređivati. Ja mislim da sveti duh apsolutno iznad svih kategorija onoga što zovemo duh, jer je on treća božanska osoba i to je Bog. A zloduh njega suprotstavljam anđelima, dobri anđeli i zli anđeli. Dakle, tu postoje u tom nevidljivome svijetu za koje mi u rječniku crkve kažemo da su to anđeli. Znamo da je nekako i tu nastala podjela jer su to slobodna bića i da su se neki u toj slobodi okrenuli od Boga i mi zovemo zli anđeli, neki koji su ostali u poniznoj službi Božje, dobri anđeli. Za dobre anđele smo sretni jer su oni, mi prepoznajemo i kao anđele čuvare, kao one koji su s nama, ali zli anđeli isto tako utječu na nas i njih se bojimo na neki način jer mogu djelovati i učiniti nam štetu za naš duhovni i za naš život i zemaljski i onaj vječni. Pa to su pod imenima ih poznamo đavo, sotona, vrag, nečisti duh i tako dalje. I oni djeluju. Dakle, apsolutno se to ne da usporediti sa svetim duhom koji je Bog i svemoćan. Đavo može i više od čovjeka jer je duh, jer ima zato sposobnosti racionalne i spoznajne veće od naših, pa može jače utjecati na nas, ali nije svemoćan i ne može sve i u našoj slobodi mi smo uvijek u mogućnosti da mu se suprotstavimo. Šta znači riječ egzorcizam? Postoje situacije u kojima osjećamo veće uznemiravanje baš tog zlog duha. Nečisti duh ili zao duh djeluje, napastuje u svakoj kušnji, u svakoj napasti, u svakom grijehu, u svakom padu ga možemo nekako osjetiti. A često puta mnogi ljudi priznaju da nose u sebi neke grešne navike ili neko zlo kome se ne mogu oteti,
kao da su opsjednuti time, možda ne samo time kao činjenicom neke zle navike, nego i njime kao nečisti duh koji može obuhvatiti čovjeka i na neki način djelovati jače na njega da se to vidi po njegovim reakcijama. Onda crkva vjeruje da je čovjeku potrebna molitva crkve i molitva oslobođenja. Ako je to taj krajnji slučaj gdje se nekako daje naslutiti da je moguće da je đavo na osobit način prisutan u čovjeku, crkva dopušta i molitve egzorcizma, to znači istjerivanja zloga i zla iz čovjeka. Nam možete kazati koje je svjedočanstvo? Ne mogu ovako na brzinu, ali ima uvijek ljudi koji pokazuju ili manifestiraju neke neobične reakcije, gdje se onda možda naslučuje tako jedna ta negativna prisutnost i onda se pristupi, ako je to u pitanju, onda se pristupi molitve egzorcizma. Jasno da je to jedna osobita i snažna molitva crkve i za nju treba uvijek jedno posebno dopuštenje od biskupa, bilo za taj slučaj, bilo za službu egzorciste. Je molitva krunice u porodici potrebna? Vjerovatno je. Možda koja je riječ i o krunici, molitvi? Ja bih govorio o molitvi najprije. Molitva je potrebna, molitva i to osobna i ona molitva zajednička, molitva za moju dušu, molitva s mojom obitelji, svojom zajednicom. Jer je to jedno, ako živimo skupa, ako smo skupa s drugima, očito je da je normalno, ako smo duhovni vjernici, da ćemo nam osjetiti potrebu i da skupa na taj način s Bogom komuniciramo. Tako da ja najprije stavljam težište na molitvu, a onda i na svaku molitvu, pa ima lijepih molitava, recimo svećenici i redovnici i službenici crkve mole časoslov, to je jako bogata molitva, biblijska. Vjernici vole krunicu, to je jako lijepa molitva, molitva ponavljanja, ali zato se to nekako još dublje može proživljavati u srcu. To je česti slučaj i u Bibliji i u molitvenicima, ponavljanje, smiluj nam se, moli za nas, to se ponavlja po 50 puta i nikad dosta. Tako i Zdravo Marije u molitvi krunice, ona nam je draga i u našoj katoličkoj tradiciji vidim da je jako paša, a pogotovo što može lako objediniti ljude u zajedničku molitvu, jer se tu predmoli i odgovara, pa to povezuje zajednicu ili članove obitelji i zato mnoge obitelji, zahvaljujući krunici, sačuvali su svoj pravi vjerski duh i onako jednu čvrstu vjeru koja toj obitelji daje snagu za život. Može imati naša djeca uzor u svetoj porodici? Itekako. To je ideal, sveta porodica, sveta obitelj. To je ideal za koji mi težimo, ideal poslušnosti, ideal razumijevanja, ideal služenja. U tome su Isus, Marija i Josip sigurno nama uvijek uzori. A onda je dobro da to se uvijek stavlja pred svaku našu obitelj kao uzor, jer smo pozvani muževi, ljubite svoje žene, budite pokorni svojim muževima, djeco, ne budite osobni, tako dalje, prema roditeljima, roditelji prema djeci. I mislim da u tome imamo dosta detalja i u evanđeljima kako je baš to tako klapano u svetoj obitelji. A osim toga, evo, znamo da je sveta obitelj po tome jedinstveno što sveti Josip i Marija i Isus, pa treba nam njihov zagovor da u našim obitelji bude više ozračje razumijevanja, sloge i mira. Šta znači riječ Božja ljubav? To je riječ koja... To znači više toga. Prvo meni to znači da me Bog voli, da Bog ima za mene ljubav i to je dogma. I da ta ljubav je uvijek i sigurna. I kakav god ja bio, ja znam da me Bog voli, da se uvijek mogu vratiti. To je ta ljubav koja mene Bog ljubi. A onda je to ljubav na koju sam i ja pozvan u odnosu na Boga. Sveti Franjo Asiški, koga sam već spomenuo, on je tako duboko osjećao tu ljubav prema Bogu i uvijek mu je bilo žao što ne ljubi dovoljno. Čak su ga često puta njegova braća znali zateći u plaču i grcanju. Zašto? Kad su ga pitali, zato jer ljubav nije ljubljena. Osjećao je da neće nikad doseći onu silnu ljubav kojom Bog nas ljubi, a htio je. Jasno je to nedostiživo, ali se mi moramo truditi, zapravo pravi odgovor vjernika na Božju ljubav je uzvraćena ljubav. Bože moj, i ja tebe ljubim. Pa to znači Božja ljubav i aktivno i pasivno. Najprije ljubav kojom Bog mene ljubi, jer to je ono apsolutno,
a onda i ljubav koju bi ja htio Bogu darovati svoje srce. Šta treba da znači sveta misa nama, katolicima? Sveta misa je prema definiciji crkve vrhunac i izvorište sveg života crkve. Onda bi to trebalo i meni značiti. Ako je to crkva tako definirala i prepoznala u evanđelju, u svojim riječima, u misteriju posljednje večere, ovo činite meni na spomen, očito da je to nešto što nam je Isus oporukom darovao. Onda je to velika stvar. Crkva je to prepoznala kao možda najuzvišeniji dar Isusa, kojim želi na taj način pokazati svoju trajnu prisutnost među nama. Pa to bi trebalo i meni značiti. Zato ja smatram da kršćanin bez mise ne može živjeti. Kršćanstvo nije neka individualistička religija koja čija uči nekim procesima, neke tajne svoga bića, kao da je to neka meditacija transcendentalna ili neke tehnike istoka. Kršćanstvo je zajedništvo. Kršćanstvo je zajedništvo baš kod mise, gdje lomimo kruh i prepoznajemo u tome Isusa koji nas hrani, koji je među nama, a u isto vrijeme se tu događa ono što je za misu važno i bitno, događa se rekapitulacija ili posadašnjenje najvećeg dara ljubavi kojim je Isus svoje ljubio do kraja. To je Kalvarija, to je žrtva Velikog petka. Pa je sve to misa i zato crkva s pravom kaže od mise crkva živi, za misu crkva živi. To je izvor i vrhunac djelovanja crkve i života crkve. Sveto pismo treba u ovo vreme, vjerovatno nam puno treba, ali veliko puta stoji na omaru i u prašini. Sveto pismo je za nas prvi molitvenik, prva knjiga života i crkva to tako predlaže i preporuča, jer sve što mi vjerujemo i od čega kao vjernici živimo je sadržano u Svetom pismu. Prema tome, trebalo bi Sveto pismo biti u našim rukama često i kao molitvenik i kao knjiga života, jer u njoj ćemo naučiti živjeti po Bogu. Daj Bože da se to tako bude. Da li se, hvala Bogu, moguće da svaki vjernik može lako doći do Svetoga pisma, vrlo lako, jer ima toga sada, i prijevoda, i tiskanih knjiga, i interneta, i mogućnosti da svatko dođe do svih tekstova Svetoga pisma. I šteta je ako se to na neki način ne iskoristi baš za kvalitetan naš duhovni život. Čovjek, vjernik, ne može bez Svetoga pisma. Ja svojim vjernicima koji mi dolaze na tabor preporučam da poslije ovakvog iskustva duhovne obnove da moraju abecedu svladati. To znači da moraju početi sada svaki dan moliti i svaki dan čitati Sveto pismo. Odlomak, komadić. To je dosta. Da se nečim hrane prema Isusovim riječima. Ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. Kako vi vidite križ raspelo na zidu kao svećenik? S ponosom i s ljubavlju. To je znak ljubavi onoga koje se sav za mene predao i normalno je onda da u tom kontekstu i meni, a i ljudima koji slično vjeruju da želimo vidjeti i volimo vidjeti taj križ na svim mjestima kuda se krećemo i kamo idemo. Na želju naših gledalca emisije Potpotisem danas gost kod vas. Kako izgledaju vaši seminari? Kakva je potreba tabora u ovo vreme? Potreba tabora je velika i ljudi dolaze na tabor. Zašto? Jer osjećaju da ovdje mogu dobiti baš ono što kao vjernici često ili žele. Ja ovdje jako konkretno kroz predavanje i kroz molitve želim dotaknuti ljudske probleme, ljudske potrebe, svakodnevne potrebe, zdravlja, života, briga, problema koji tište čovjeka i želim ih sve nekako gledati u svjetlu Božje riječi, a želim ih tako nekako predati i kroz molitvu. I onda to je to što ljudima odgovara kroz riječ Božju. Shvaćamo neke probleme u prosvjetljenju nekako volje Božje, a kroz molitvu molimo Isuse, liječi si bolesne, liječi i sada, ozdravlja si ljude, pomogao si da se oslobode zlih duhova, da se oslobode nemira, učini to i sada. Rekao si učenicima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Evo, i mi smo u nemiru i mi smo u grču nekom, daj nam taj mir. Isus je rekao, došao sam da imate radost, da vaša radost bude potpuna. Evo, mi smo žalostni, mi smo
u brigama, daj nam tu radost Isusa i smijemo to moliti i ako prepoznamo to kao izazov riječi Božje, Isusovih riječi, onda i molitva može biti i tekako s puno više žara i vjere izrečena, a uvijek je kvaliteta molitve i uspješnost molitve povezana kako sam Isus govori o vjeri. Vjera te tvoja spasila, neka ti bude kako si vjerovao. Zašto vas ljude vole, fra Zvezdan? I po pismih sudjeć su vam vrlo zahvalni. Pisali su mi da kad dolazio u Tabor gledalci, tu osjete mir, imate i križni put vani u prirodi. Pa bih vas zamolio da i o tome što kažete. Ljudi vjerojatno dolaze rado i dolaze k meni, ajde recimo i vole me. Ja volim reći zato što ja volim njih. Pa vjerojatno to onda uzajamno i to se osjeti. A onda, evo, čini mi se da mogu pogoditi nekako ono što čovjeku u određenom trenutku treba, pa evo i na taj način ih nastojim ne razočarati, jer znam da Isus ne može razočarati i da Isus stvarno može čovjeku dati ono što mu treba. Pa evo, tu negdje u Taboru tih sadržaja, mnogo i za svakoga, za mlade, u staro, za bolesne i polubolesne, za ljude s psihičkim problemima i sa traumama prošlosti. Sve to se može prepoznati u Svetom pismu, sve to se može staviti u molitvu i to ljudima oslobađa srce i dušu je tako, dolaze. Vjerojatno bez unutarnjega mira ovo vreme tempo ne ide. Pa točno, teško je živjeti u ovom vremenu, to iscrpi, zato su danas ljudi i još više psihički bolesti nego prije i mislim da ima više tih napetosti, tim više nam onda treba evo taj lijek za dušu što nam Isus daje. Šta bi na kraju kazali našim gledalcima emisije Potput i možda kažete koje kontaktne adrese kuće, kako doći do vas, kako se najaviti? Pa to vjerojatno vi ćete valjda reći svojim gledateljima kako možda do Tabora. Imamo web stranicu gdje su programi i telefoni. Treba se na vrijeme javiti, ako žele ljudi boraviti u kući, to se brzo popuni, ali se nađe smještaj i u gradu i lako se može onda sudjelovati na programima. Pa evo, tako svako može vidjeti malo ili kušati što se to ovdje događa, ne samo to, nego za svoju dušu nekako dobiti nešto. I znam da češće puta dolaze ljudi iz Slovenije i Hrvati, ali i Slovenci koji nadođu i žele sudjelovati na ovakvom programu. A meni je drago da sam koji puta i u Sloveniji prisutan, pa ja imam gotovo svake godine već nekoliko uzastopce takvu duhovnu obnovu, recimo u Kančevcima, to je kod Murske Sobote. Prekmorio, da? Pa tamo imat ću i ove godine, ja mislim od 1. do 3. oktobra. Treba se javiti tamo kako želi, evo, kad već to smijem reći. A onda me zovu i drugdje, recimo za koje predavanje ili neke grupe, recimo prošle godine sam imao sa mojim Franjevcima slovenskim, isto u Nazarju, tako jedne duhovne obnove koje Franjevci imaju svake godine, ili nešto drugo, ali evo, rado dolazim u Sloveniju, pokušavam naučiti slovenski, nisam još uspio, ali ljudi me razumiju kad govorim i hrvatski. Rado je da ste bili moj gost, pa i naši gledalci. Kažite nam še koji je uput nama, gledalcima? Ili misao, što bi nam preporučili na kraju emisije? Na kraju emisije vama, dragi gledalci, poručujem, ljubite Boga svim srcem svojim i svom dušom svojom. Kršćani iz svoje vjere mogu živjeti puno hrabrije i jače u problemima ovoga života i kršćanstvo je radosna vjera, a nije žalosna. Evanđelje je radosna vijest, nije žalosna. Pa vam silno želim da osjetite tu radost koju nam Isus donio. To ne znači zatvarati oči pred problemima, to znači vjerovati da je Bog jači od svih tih problema. Pa evo, to vam želim i želim da osjetite da Isus ne vara kad daje apostolima, onda preko njih i nama svoj mir za koji mi tako jako čeznemo. Pa otvorite se Isusu ili kako je lijepo rekao pokojni Papa Ivan Pavao II na početku svog pontifikata, otvorite vrata otkupitelju. Zahvalio bi se vam na razgovoru i sve lijepo pozdravam iz Samobora sa starim katoličkim pozdravom. Hvala Isus i Marija.